Kako na stanovanje i općenito življenje u Osijeku utječu neki vanjski faktori? Odgovore na to pitanje posljednjih nekoliko godina otkriva Udruženje stanara grada Osijeka provođenjem aktivnosti nazvane Infodani. Bilo je to prvo utjecaj jedinica lokalne samouprave, regionalne i države na kvalitetu stanovanja. U drugom segmentu smo imali, ako se sjećate, područje sigurnosti, dakle komunalno, prometno, redarstvo, vatrogasci, civilna zaštita. Ovaj treći segment, evo ovo što sam rekao, dakle kultura, šport i rekreacija, i prosječna ocjena u svakoj od ovih anketa bila je 3,5 i više od 3,5. Samo ovaj posljednji anketni upitnik ispunilo je više od 700 Osječana, pa rezultati sugeriraju da većina građana kvalitetu stanovanja i življenja u Osijeku ocjenjuje vrlo dobrom. Ne vidim negativan izazov, ni jedan, da pače, čini mi se da Osijek postaje ponovo atraktivna sredina za život. Sve je više mladih, dakle naravno zahvaljujući činjenici da je Osijek sveučilišni grad, ali s druge strane i činjenici da sve više mladih vidim da dolaze u Osijek i da tu pronalaze mjesto pod suncem i da tu žive. Što potvrđuje i podatak da je 40% vlasnika i suvlasnika stambenih objekata u gradu Osijeku mlađe od 40 godina. Iz Udruženja stanara stoga odašilju poziv upravo tim mladima. Pozivam mlade, posebno mlade, da se uključe u rad Udruženja stanara. Udruženje stanara nije organizacija samo umirovljenika i starih, da pače, vremena se jako mijenjaju. Upravo je Udruženje stanara dugogodišnji očevidac tih promjena. Radi se o neprofitnoj udruzi koja je osnovana još 1993. pa je prošle godine proslavljena okrugla 30. obljetnica postojanja. Rezultat tih 30 godina je i ova monografija u kojoj smo, nadam se, spomenuli sve one koji su dali svoj, ja bih čak rekao, za neki životni doprinos za ovo udruženje. Skupština udruge održana u ponedjeljak poslije podne bila je ujedno i izborna, a ponudila je potvrdu Milana Kamenka kao novog starog predsjednika Udruženja stanara grada Osijeka.